Dobar dan, poštovani gledatelji, i dobrodošli u emisiju Zagrebački prsten, u kojoj ćemo danas razgovarati o aktualnostima u gradu Sveti Ivan Zelina. Moj današnji gost je gradonačelnik grada Hrvoje Košćec. Dobar vam dan i dobro mi došli. Dobar dan i lijep pozdrav svim gledateljima. Moram priznati, od posljednjeg susreta puno toga se događa u vašem gradu. Očito radovi na infrastrukturi još nisu privedeni kraju, ali puno toga što se tiče kulturnih događanja. Ja bih rekao ne da nisu privedeni kraju, nego još neki nisu ni počeli. Tako da ova godina će biti bogata radovima. Naravno, bit će tu i problema u prometu malo radi toga, ali evo, ja mislim da ljudi vole kad se radi, pa su spremni malo i trpiti da bi im sutra bilo ljepše. Apsolutno se slažem. Idemo se onda zapravo osvrnuti odmah na te radove na infrastrukturi. Što je trenutno u tijeku? Evo, trenutno je u završnoj fazi izgradnja vodovodnog sustava. Znači, to je dio aglomeracije. Projekt je vrijedan 65 milijuna kuna i ovo je sad treća godina provedbe projekta. Glavni cjevovodi su završeni, potrebno je samo još napraviti ispitivanja, završiti još preostale priključke i naravno poasfaltirati ceste koje su bile raskopane u tim radovima. Ono što je najvažnije je da će više od 1500 naših građana dobiti besplatan priključak na javnu vodovodnu mrežu. I s ovim projektom zapravo pokrivamo preko 90% površine grada, odnosno svih objekata sa pitkom vodom. Vjerovatno naši građani znaju da još uvijek postoji desetak takozvanih lokalnih vodovoda. Oni od 2015. nisu baš u skladu sa zakonom, jer zakon ih više ne vidi kao legalne. Međutim, ne možete nekom ukinuti vodu dokle mu ne omogućite priključak na javnu vodovodnu mrežu, ali evo, ovim projektom će se taj problem riješiti, a zapravo će se riješiti problem kvalitete vode, jer onda imate jedan cjevovod, jedno mjesto, jedan izvor, apsolutnu kontrolu vode na dnevnoj razini. Ovako imate lokalne vodovode gdje voda iz izvorišta ide u nekakvu kaptažu, u cisternu, klorira se, ali pitanje koliko je to više ili previše ili premalo klora. Zapravo ti uzorci koji ispituju iz Zavoda za javno zdravstvo vrlo često pokazuju da ti uzorci nisu sukladni zdravstvenim uvjetima. Moram vas pitati, spomenuli ste dakle 10 lokalnih vodova, da to znači da su oni u prigradskim naseljima? Tako je. Znači, ako gledamo povijesno, vodovodna mreža se razvijala nekakvim tempom, a ljudi su si nalazili načina da si osiguraju vodu. Zelina je bogata brežuljcima, bogata je prirodnim izvorima. Jednostavno, gdje god je bio malo bolji prirodni izvor, ljudi su taj izvor uredili, osnovali udrugu. Udruga bi skupila neke novce, da li od ljudi, da li kroz nekakvu naknadu, to se nekad zvalo samo doprinos, i izgradili bi te lokalne vodovode. To je moglo funkcionirati dok se neki standardi nisu dignuti na višu razinu. Danas vi morate imati strogu kontrolu kvalitete vode, ne samo klora, nego svih ostalih parametara, i mislim da je to nekakav napredak u kojem smjeru moramo ići. U svakom slučaju treba razmišljati o održivosti i o curenju vode, tako da treba obuhvatiti sve cijevi. To znači da će oni aglomeracijom zapravo dobiti priključke i tamo, ili će se to zapravo kroz neki naredni projekt realizirati? Ne, znači sva ta naselja su uključena i u pravilu gdje god su bile stare cijevi, radili su se paralelni cjevovodi, tako da nije ukidan priključak na lokalni vodovod, nego su rađeni novi priključci, i praktički kad se sustav stavi u pogon, vjerovatno će se onda malo po malo ti stari vodovodi gasiti. Odnosno, evo, ja ne mogu reći šta će biti, ali moguće da će ti vodovodi ostati u nekoj funkciji, možda za navodnjavanje, možda za zalijevanje vrtova i tako dalje, ali sigurno neće služiti za potrošnu pitku vodu. Posljednji puta kad smo razgovarali, spomenuli ste mi dakle asfaltiranje nogostupa. Kakvo je trenutno stanje? Pa evo, mi smo prošle godine završili dvije manje dionice nogostupa. Nedavno smo potpisali ugovor za izgradnju još jednog novog, duljine 2 km. To je kod nas malo uvijek u javnoj upravi spor proces. Potpišite ugovor, pa onda imate uvođenje u posao, pa onda suglasnosti obzirom da se radi o državnoj cesti. Ali evo, najava bi da bi kroz sljedećih 10 dana radovi trebali početi. Međutim, raspisali smo natječaj za još jednu dionicu, duljine 3 km. Evo,
Dok krene procedura, vjerujem da će kroz 3 mjeseca na toj dionici krenuti radovi. Nogostup je vrlo bitan jer kroz državnu cestu dnevno prođe više od 8000 vozila i to dosta i teških kamiona, pa evo, mislim da će se značajno unaprijediti sigurnost pješaka. Još jedna zanimljivost je izgradnja street workout parka. Možete nam nešto reći o tome gdje će se on izgraditi? Pa evo, mi svake godine nastojimo obogatiti naš sportski sadržaj i svake godine napravimo nešto, nekakav teren, nešto novo. Za ovu godinu to je izgradnja vježbališta na otvorenom, znači street workout park koji će se sastojati od 10 različitih sprava. To nisu sprave za bodybuildere, to su sprave za sve građane. Znači, vježba se isključivo sa vlastitom težinom, ali bit će tu sprava od orbitreka, bicikala, za vježbanje, ne znam, trbušnjaka, ruku, leđa. Znači, jednostavno bit će sve smješteno u jednom lijepom parkiću, okruženo šumicom. Tako da, evo, da, već u tom parkiću imamo i igralište za odbojku na pjesku i dječje igralište s toboganima i penjalicama. Klasični street workout sa šipkama za one koji su malo jači. Ali evo, ovo će biti još jedan dodatni sadržaj. Pa dok se djeca igraju na igralištu, onda roditelji mogu malo raditi na kondiciji ili ako ništa drugo malo da se razgibaju. Da ne surfaju na mobitelima, nego da se i oni malo aktiviraju. Moram vas dakle pitati ovako jednu stvar. Raspisan je javni poziv putem kojeg se građani mogu prijaviti za pomoć u kući. Uh-huh. Je li to projekt Zaželi ili nešto drugo? Tako je, to je projekt Zaželi i to je već 4. put da se taj projekt provodi u našem gradu. Evo, mislim da nema puno gradova koji su svih četiri puta prijavljivali natječaj. Ovaj put je to nešto manje osoba obuhvaćeno i nešto manje zaposlenika. I u prvom projektu je bilo 20 žena koje su dugo bile na burzi, teško zapošljive. I ono što je zanimljivo da smo i kroz taj projekat provodili edukaciju. Znači, bila je to edukacija i certifikacija za njegovateljice i za uzgoj ljekovitog i začinskog bilja. I ono što je bilo zanimljivo da je nakon provedbe projekta koji ta traje godinu i pol, 10, znači pola od tih žena, našlo stalan posao. I zapravo je to krajnji cilj. S druge strane imamo starije osobe koje žive u takozvanim staračkim kućanstvima i kojima jako dobro dođe pomoć da im se malo nešto uredi po kući, da im se možda pripreme drva za zimu i slično. Ali evo, ta pomoć u kući je pokazala se kao izvrsna mjera i zato je 4. put već za redom Gradsko društvo Crvenog križa uz našu potporu prijavljuje taj natječaj. Dobili smo sredstva, financirano je EU sredstvima u 100%-nom iznosu. Evo, veselim me da i dalje možemo pomagati našim starijim stanovnicima. Uistinu lijepo kada gerontodomaćice dođu takvim potrebitima u njihovo kućanstvo i hvale vrijedan projekt. Moramo se osvrnuti dakle na Dan civilne zaštite, obilježen je i u Zelini. Moramo vas pitati, kao i u Hrvatskoj, vidimo Zagreb se ponovno trese. Potres je bio zapravo i u Zagrebačkoj županiji, Sisačko-moslavačkoj ili u gradu Zagrebu. Ne znam kakva je situacija u vrijeme potresa bila u Zelini, ali imate li kakav sustav civilne zaštite? Pa ovako, formalno službeni organiziran cijeli sustav civilne zaštite, ali ja bih rekao da se mi u 99% slučajeva oslanjamo na naše vatrogasce. Zelina trenutno ima 26 dobrovoljnih vatrogasnih društava i otprilike varira broj između 1600 i 2000 članova. Manji dio su baš oni aktivni, dio je podupirajućih i drugih članova. Međutim, oni su prava snaga koji uvijek mogu izaći. Da li se radilo o potresu, da li o poplavi, vatrogasci su ti koji su uvijek spremni izaći. A evo, prošle godine smo čak 3 nova vatrogasna vozila nabavili. Jednu cisternu, jedno navalno vozilo i po prvi put u Zelini imamo takozvanu vatrogasnu platformu. To je baš platforma koja služi za gašenje požara na visini. Znači, kod viših zgrada ili kod, recimo, poslovnih hala. Vatrogasci su jako sretni što konačno mogu imati nešto tako u svom voznom parku. Ali evo,
pošto su oni dobrovoljci, oni ne primaju naknadu za svoj rad. Mi im želimo osigurati maksimalno kvalitetne uvjete, da imaju kvalitetnu opremu, kvalitetna vozila, pa da ne ispadne da se dođe na požar, pa da nešto ne radi. Evo, mislim da je to bitno. Moram vas pitati, s obzirom da ste brežili kada to područje, kada su recimo ovakve ljetne nevremena i kiše, imali kakvih klizišta? Pa klizišta uvijek ima, ali srećom kod nas nema velike klizišta. Obično se to radi o manjim klizištima. Zelena nema nekih velikih bregova, to su sve manji brežuljci, tako da tu se snalazimo i nastojimo to promptno rješavati. Evo, i ove godine smo dva manja klizišta sanirali, tako da evo, kako se pojavljuju, pokušavamo to rješavati u hodu. Ono što još pokušavate riješiti su zapravo krovište. Želite biti grad bez azbesta. Raspisan je upravo zato i javni poziv. Možete nam nešto reći o tome? Pa to je projekat koji, ja ću reći, provodimo već dobrih 5-6 godina. Prije nešto godina radili smo anketu da vidimo koliko uopće takvih krova ima na području grada, pa ispalo da ih ima poprilično i zapravo smo odlučili da ćemo subvencionirati. To znači da subvencioniramo, ja ću to reći u prevodu, 100 kuna, naravno u eurima je to danas, po metru kvadratnom krova, što je otprilike dovoljno pola tog iznosa za zbrinjavanje azbesta na ekološki način i otprilike 50% tog iznosa za nekakav novi pokrov. Naravno da investitor mora naći nešto vlastitih sredstava da kupi pokrov po izboru i da financira radove, ali to je ipak značajan iznos i kroz prethodnih nekoliko godina, pa mislim da je preko 50 kućanstava zamijenilo svoje krovne pokrove, s time da smo sad natječaj proširili i na organizacije civilnog društva, znači na vatrogasne i lovačke udruge koji imaju svoje domove i na poslovne objekte. Znači ove godine po prvi put i za poslovne objekte, s time da smo rekli da ćemo prioritet dati obiteljskim kućama. Spomenuli ste poslovne subjekte, ono što vas moram pitati, dakle, za sve građane koji se žele baviti poduzetništvom i slično, održane su i radionice. Nazočili ste tome, kako je zapravo bilo na tim edukativnim radionicama? Pa konkretno radi se o radionici koje je organiziralo Udruženje obrtnika grada Svetog Ivana Zeline i na toj radionici prezentirane su mogućnosti prijave na razne natječaje. Znači, natječaje županije, na EU natječaje za povlačenje sredstava i zapravo se je prošlo kroz cijeli spektar natječaja koji su ili već objavljeni ili su u pripremi i zapravo se nudila stručna pomoć našim obrtnicima upravo u povlačenju tih sredstava. Ono što je naglasak da treba birati natječaje, da nije pametno javljati se na sve natječaje bez obzira koliko lijepo zvučali, jer svako povlačenje EU sredstava povlači za sobom i pravdanje i dokazivanje. Prema tome, ako vi kažete da ćete povećati proizvodnju 15%, onda to tako i mora biti. Pa onda morate ulagati ono što ste stvarno sigurni da će biti i morate biti spremni, naravno, uložiti vlastita sredstva. Jer ako vi sami kao poduzetnik ne vjerujete u projekat, onda vam ni EU neće povjeriti svoj dio. Apsolutno se slažem. Ono što je zapravo specifično je, dakle, moramo se osvrnuti na Svetoivanske dane 2024. godine. Što će se točno događati i kada manifestacija počinje? Pa Svetoivanske dani su manifestacija koja, ajmo reći, onom samom centralnom dijelu traje 5 dana. Sve je povezano sa danom grada 24. lipnjem. Međutim, sadržajno kroz cijeli šesti mjesec bit će dosta raznih događanja. Osim samog zabavnog programa koji će biti, kažem, od 20. do 24. lipnja, bit će tu dosta događanja i u Pučkom učilištu raznih koncerata, plesni nastupa, nogometni turnir, znači od malih tintelinića, limača, prstića do pionira. Bit će gljivarijada, bit će planinarski pohod. Znači, jednostavno, kad se napravi program,
početkom 6. mjeseca vidit će se što će se sve događati i stvarno mislim da svako će moći naći nešto za sebe. No, zapravo do lipnja imamo još 3 mjeseca. Bogat tako program je i u ožujku. Apsolutno. Evo, tu sam samo donio malo papira. Samo ono što će se događati u Pučkom otvorenom učilištu kroz ožujak. Evo, kino projekcije svake subote u 18 sati je najčešće crtić, u 20 sati su igrani ovoga filmovi. Danas konkretno imamo, odnosno, tako je, otvorenje izložbe naše sugrađanke Mateje Majcen. Jedna zanimljiva izložba. Pa zatim čitav niz kazališnih predstava od Genijalnih dana u kinomreži, Babinjaka, zatim imamo u sklopu mjeseca Frankofonije 2 francuska filma, stand-up komediju Roditeljski sastanak od Tina Sedlara, Večer hrvatskog filma u 22. ožujka i nova predstava našeg amaterskog kazališta Zamka, Svakog gosta 3 dana dosta. Evo, ja znam da su Zelinčani ljubitelji našeg amaterskog kazališta i vjerujem da će većina pohrliti na ovu premijernu predstavu, ali tradicija je takva da nakon premijere ide barem onako 3 dana za redom ista predstava jer je potražnja za kartama ogromna. U svakom slučaju, Zelena živi kulturu. Pa između ostalog, i sport i kulturu, sve pomalo. Evo. Sve pomalo i odlično vino. Idemo se osvrnuti malo sad kada sam spomenula vino i na poljoprivrednike. Naime, svi oni koji će podnijeti jedinstveni zahtjev zapravo mogu ostvariti pravo na povećanje osnovnog iznosa potpore i to u iznosu od 80 eura po hektru. Pa ja bih rekao, to je to samo jedna od mjera koje mi provodimo. Svake godine napravi se čitav niz mjera i to su potpore, na primjer, za zadržavanje junice, potpore za sadnju medonosnog bilja, potpore za sadnju autohtone sorte grožđa, kraljevine. Znači, to su sve neke mjere kojima pokušavamo ljude potaknuti da se nastave baviti poljoprivredom, jer svjesni smo da je toga zapravo sve manje i manje, sve ide u nekakvu industriju. Nastojimo osluškivati želje poljoprivrednika i prilagođavati te mjere njima. Dosta smo ograničeni pravilnikom o de minimis potporama, jer točno se zna što se smije, što se ne smije, ali evo, uvijek u okviru naših mogućnosti dajemo te potpore. I ono što je bitno, da u zadnjih 5 godina svi koji su tražili potpore su ih i dobili, jer potpore jesu na neki način financijski ograničene, ali u slučaju da je potražnja veća, mi u rebalansu dodamo sredstva upravo zato kako bi maksimalno poticali naše poljoprivrednike da se nastave time baviti. Sad, nevezano samo za poljoprivredu, je li Zagrebačka županija uistinu bogato poljoprivredno odredište? Ono što me interesira je koliko Zagrebačka županija planira raditi projekata i podržavati ne samo poljoprivredu, nego i kada govorimo o infrastrukturi? Pa, županija se uključuje sa svojim natječajima i za poduzetnike i za poljoprivrednike. I županija i za gradove osigurava određeni dio sredstava za sufinanciranje naših projekata. E sad, dalo bi se diskutirati o tome da li je to dovoljno, da li bi moglo više i tako dalje. Kad radite neki projekat, onda novaca nikad dosta, uvijek bi mogli i više. Ali evo, ja vjerujem da i županija u okviru svojih mogućnosti i u okviru svojih planova daje koliko može dati. Da li bi možda, po mojem mišljenju, trebalo malo drukčije rasporediti sredstva, o tom bi se dalo diskutirati, ali evo. Očito ste prerazvijeni grad, je li tako? Pa nije, nego uvijek razmišljam, svako od nas razmišlja na drugačiji način. Svako od nas ima možda drugačije prioritete i mislim da bi trebalo više ulagati u ono što je evidentan problem, a to je primarna zdravstvena zaštita i prevencija. Znači, mi čitav niz aktivnosti provodimo na prevenciji. Evo, malo prije smo spominjali umirovljenike. Mi imamo i projekat koji se zove ZMC Senior, gdje imamo za umirovljenike nordijsko hodanje i pilates, slikanje i razne čitalačke radionice. Znači, ideja je da kroz sportske aktivnosti poboljšavamo njihovo zdravlje. Imate slučaj gdje, recimo,
ajmo to reći, jedna umirovljenica, imala dugi niz godina problema sa kičmom, sa hodanjem. Nakon 3 mjeseca vježbanja, ona više ne treba ići kod doktora. Možda će se vratiti na kavu kod doktora, ali ok, malo se šalim, ali velika je promjena u zdravlju svih onih koji se aktivno uključuju u takve aktivnosti. I kad bi se taj amaterski sport, rekreativni sport, više recimo govorio, više financirao, mislim da bi se i puno stvari preveniralo i onda bi se smanjio pritisak i na doktore, pa bi doktori onda mogli posvetiti više pažnje stvarnim bolestima, onim koji nisu uzrokovani sjedanjem i neaktivnošću i tako dalje. Moram vas onda pitati, s obzirom da se Zakon o sportu provodi od siječnja prošle godine, imate li kakve sportske aktivnosti za građane uopće, nekakav sportski sadržaj i za profesionalne sportaše? Pa mi dugi niz godina financiramo sve sportske udruge kroz zajednicu sportskih udruga i praktički naglasak na financiranje rada sa djecom i mladima. Slijedili smo neke druge gradove, napravili smo sustav bodovanja koji je prilagođen upravo našim uvjetima, gdje recimo bodujemo, znači svaka ta sportska udruga dobije dodatne bodove ovisno koliko ima polaznika. I s time da gledamo samo djecu mlađu od 21 godine. Znači nije nam cilj financirati hobi seniora i odraslih. Ovisno koliko se skupina, odnosno rangova natjecanja takmiču, financiramo odlazak na završnice državnih i međunarodnih prvenstava. Uveli smo u potpunosti financiranje zdravstvenog pregleda, jer počelo se priča da doktori samo štambiljaju knjižice. Mi smo odlučili da to želimo izbjeći, želimo pravi zdravstveni pregled i to financiramo u punom iznosu. Tako da evo, svake godine nadograđujemo taj naš program sa dodatnim idejama, upravo zato da dobijemo na kvaliteti. Ono što vas moram pitati je, počele su zapravo pripreme za državnu maturu. Kako se vaši srednjoškolci mogu pripremati u Zelini? Koliko sam shvatila, razvili ste aplikaciju? Nismo mi razvili aplikaciju, mi smo se pridružili, odnosno kupili smo aplikaciju koja je na raspolaganju svim našim maturantima koji to žele, znači bez naplate. Mislim da je to minimalan trošak za grad, a zapravo jako puno mogućnosti za maturante da testiraju svoje znanje i da kroz testove prethodnih godina online mogu rješavati testove i potvrditi sebi na kojoj su razini. I s druge strane, već dugi niz godina provodimo pripreme za maturu. U početku je to radila Udruga mladih, naravno uz financijsku potporu grada, a posljednjih nekoliko godina to radi Pučko otvoreno učilište. Cijena je vrlo simbolična. Ja ne znam koja je ove godine cijena, ali u pravilu bila je 250 kuna po predmetu i četvrti predmet gratis, znači praktički za 750 kuna dobili ste sve ono što vam je potrebno. Dosta je zainteresiranih, rezultati su izvrsni. Evo, ja vjerujem da svi oni koji završe pripreme polože maturu i upisuju se većinu na fakultete koji su im prvi izbor. S obzirom da smo lagano na samom kraju emisije, moramo najaviti 13. travnja će se održati vatrogasni vikend u Zelini. Tako je, vatrogasni vikend, to je znači 9. Fire Combat. To je jedna vježba koja se radi pod izolacijnim aparatima. Jedan poligon, imate povlačenje vatrogasnog crijeva, penjanje na platformu, spuštanje po užetu, nošenje unesrećenika. Znači jedna vrlo naporna vježba gdje nam dolaze natjecatelji iz cijele Hrvatske, znači apsolutno. Tradicionalno nam dolaze iz javne vatrogasne postrojbe iz Dubrovnika. Čisto da dobijete dojam koliko je to atraktivno. I drugo takmičenje je 12. memorijal Milana Pažića, spajanje uzvisnih vodova koji se odvija u dvorani gdje su nam čak dolazili naši prijatelji iz Austrije, iz Freindorfa, iz okolice Linca. Pa evo, svi oni koji vole vatrogastvo, pozivam ih da dođu, da malo pogledaju te vježbe, da se podruže, sigurno neće požaliti. Gotovo svaki mjesec se nešto događa u Zelini, ima puno razloga za posjetu. Gospodine Koščec, hvala vam puno na današnjem gostovanju. Nema na čemu, evo, hvala vama i još jednom lijep pozdrav svim vašim gledateljima.
Poštovani gledatelji, došli smo do samog kraja emisije. S vama smo ponovno u istom vrijeme za točno tjedan dana, a do tada srdačan pozdrav.